Evo, dobro večer još jedan put. Moje ime je Balint. I pošto je 20 sati, danas je 25.9.2017. godine, ja bih predložio da krenemo sa večerašnjim webinarom, da čujemo što ima novoga, što se izdogađalo u proteklih tjedan, dva, što planiramo i vjerojatno ima i oni koji prvi puta slušaju ovaj webinar pa ćemo objasniti što je Skyway i koje nam mogućnosti pruža, koje mogućnosti pruža čovječanstvu. Tako da pokušat ćemo to sve u sljedeći sat vremena objasniti. Pa evo, da krenemo odmah sa nekim novim informacijama. Neki od vas pratite vijesti na YouTube kanalima, pretplaćeni ste na uh, inf newsletter što dobivate na mail, uh, neko je možda u Viber grupi, uh, netko je u Facebook grupi, tu predlažem svima u SkyWay World, znači svi koji su već post postojeći članovi, jer ona služi za pravovremeno i brzo informiranje, dakle sve važne informacije i sve ono što je hitno će se tamo uh, objaviti samo u back office -u se trebate pretplatiti da primate mailove i SMS poruke i onda ćete dobivati te informacije. A na YouTube kanalima možete kliknuti, znači, ali uvijek uzimajte samo službene kanale, jer sve ono što je neslužbeno, što neka osoba reklamira, to je njegovo djelo i to nije, nije službeno i kompanija znači ne stoji za time. Tako da budete u toku. Znači, Facebook grupa Skyway World, to je na našem jeziku. Mi radimo ovu regiju. A imate Facebook Skyway Capital na engleskom jeziku, koja je isto dobra, isto ima novih informacija, znači ko razumije engleski može i tamo, a sve ono što je bitno to ćemo naravno prevesti i objaviti koliko možemo stići, jer evo svi ljudi ovdje rade, puno se putuje, puno se radi, tako da vjerujem da E, zato postoje i takav napredak. Ja, e, ja bih samo na početku pozdravio nove lidere koji su e, ovih dana to postali, ako neko izostaje napišite, jer ne piše mi datum, piše samo znači mogu vidjeti otprilike, a to je Marko Dukić, Janez Nagode iz Slovenije, Oliver Denić iz Austrije i Mirjana Špiric isto iz Slovenije. Evo to su ta četiri nova lidera, s time bih bi e, volio bih bi čestitati još jednom. E, jedan poslovni no, nivo od lidera pa na više već pokazuje da se osoba potrudila, napravila je jednu lijepu grupu i e, naravno e, ide se dalje na master nivo. Evo za one koji su prvi puta, danas slušaju, možda su očekivali neki drugi uvod i možda sad misle, aha, ovo je sad jedna nova MLM kompanija, pa Skyway Capital kao kompanija koja dijeluje u službi Skyway grupacije je po sistemu MLM-a, ali naravno ovaj projekt i izgradnja svega toga što ste vidjeli sada na ovim videima, to to nije MLM tako da ne financira se sve to iz našeg budžeta. Što je Skyway? To je jedna nova generacija transporta koja je već 39 godina od gospodina Junitskog na maloj slici možete vidjeti, to je čovjek sa kojim se rukujem, to je bilo 2.7. u Minsku, u Bjelorusiji, na seminaru kojem sam prisustvovao sa Kristijanom i tamo smo imali tu mogućnost da ga i upoznamo. A dan prije smo bili u Ekotekno parku gdje je bilo 5000 ljudi koji su iz 60 i nešto zemalja došli vidjeti ovaj projekt i nakon toga naravno je posao eksplodirao jer su svi vidjeli da je to stvarnost, da je uživo. Ja sam prije toga već vidio u Berlinu nešto od toga, onda sam i počeo raditi u devetom mjesecu prošle godine. Dakle, naš je zadatak da vas informiramo sve ono što se događa u skyway -u, da vam objasnimo i molim sve lidere i konzultante da svojim suradnicima uvijek daju sve informacije. svi koji prate ove informacije u Facebook grupi na mailu proslijedite onima koji još nisu ili ih stavite u našu grupu tako da i oni dobiju jer moram priznati da tjedno dobivam sigurno 20-30 pitanja, ljudi mi se jave direktno sa onim najosnovnijim informacijama koje smatramo da svi znaju ali opet novi to ne zna jel? ja se trudim uvijek odgovoriti ali e, ima ljudi koji ne daju dalje svoje informacije svojim suradnicima tako da tu, tu se potrudite idemo krenuti da e, prođemo ovu prezentaciju danas ćemo malo skratiti e, bit će uskoro jedna Nova prezentacija je jedna nova prezentacija za ciljane projekte, jer sve više ljudi već zove i želi da se predstavljaju i ciljani projekti. To nije naša domena, ali ćemo to napraviti, jer u svakoj zemlji će nam biti jedna velika reklama ako se dogovori i potpiše neki ciljani projekt. Ono što mogu reći je da SKV je Skyway stvarnost, Znači, stvarno postoji i stvarno funkcionira, jer mnogi misle možda je to neka nova varka, novo skupljanje novaca, neka ponzi šema i tako dalje. Ima stvarno milion takvih kompanija, ali ovo je stvarnost. Svatko tko želi može otići u Minsk i dogovoriti sastanak, sa predstavnicima kompanije. Sada već preko 400 ljudi radi u Minsku u projektiranju, ima zaposlenih visoko obrazovanih stručnjaka, inženjera i naravno radi se u tvornici o kojoj ću malo kasnije i ovaj, govoriti. Ova osoba je glavni odgovorni urednik, prvi čovjek Skyway grupacije, Inače je vlasnik više od 140 patenata, a kao što ste i mogli pročitati u našoj Facebook grupi, upravo su 30. patent zaštitili u Kini ovih dana i još, još u mnogim zemljama, da sada ne nabrajam, u Rusiji, u Indiji, Bjelorusiji su zaštitili neke patente jer naravno žele sačuvati što je god duže moguće ovu tehnologiju, barem sljedeći deset godina, a ono što se bude i pojavilo, to će biti svakako i kopija. Ova osoba je prije 39 godina počela pripremati nešto, znači čita svoj život je dao u smišljanje jedne nove tehnologije da bi prije 16 godina počeli u okolici Moskve prve testove nešto su u zračnim tunelima u San Petersburgu radili i naravno sada već u ekotehnoparku u Minsku testiraju ova vozila i kompletno ovu tehnologiju. Dobili su nedavno i diplomu odnosno zlatnu kočiju, to im je treća zlatna kočija za najinovativniju ekološki projekt u transportnoj industriji, jer trenutno znači niko ne nudi ovakvu vrstu prijevoza. Ove dana možemo mogli smo pročitati da je UniBus dobio certifikat, UniBike je dobio certifikat, znači dobili su dozvolu za prijevoz putnika. Ovo su tri certifikata, jedno je o solventnosti, o sigurnosti ISO 9001, jedno je za potrebe dozvole za gradnju treće i četvrte razine složenosti i jedno je za projektiranje. Ali naravno ima još puno takvih dozvola, tako da ćemo to isto sve moći vidjeti, a i na web stranici u back office -u možemo vidjeti neke. Što je Skyway i zašto je on potreban državama, ljudima u svijetu? Prvo zato što je ekonomično za izgradnju. U pola cijene možemo izgraditi nego kao da gradimo klasičnu željeznicu. Evo baš drugog sedmog gospodin Junicki rekao u svom predavanju da svijet sada traži dvije stvari, a to je moderna tehnologija prijevoza i drugo da bude jeftin za izgradnju i jeftin za održavanje. Trenutno, da tako kažem, konkurencija nudi puno, puno skuplje, čak 20, 50, nešto i 100 puta skuplje, a... E, to sada svijet jednostavno ne želi ili se kupuje samo na e, vrlo, vrlo malim dionicama. <clears throat> znači za održavanje, ako je jeftinije naravno brzi povrat uloženog. Oni ljudi i kompanije, banke e, kada investiraju novac, prva im je pitanje koliki je povrat. Ako je to preko 10 godina, ne želi ni pričati sa vama. Naši projekti u najlošijoj varijanti između 5 i 10 godina je povrat uloženog, a to je za ovakve projekte idealno. Neki projekti čak ispod 5 godina mogu imati povrat. Brzina je danas jako važna jer svi negdje žurimo, nemamo puno vremena za putovanja, tako da je ovo osmišljeno da u gradu ide do 150, a pre, između gradova, do 500 km na sat, koliko je dopušteno trenutno. Ako budu vlasti dopustile veću brzinu, vidit će se kroz koju godinu, tada će se moći e, i ubrzati do 800 km na sat. Potpuno neovisan o vremenu, znači možemo koristiti čitave godine za ekstremne uvjete, pustinje, sibirske hladnoće, e, prepreke, kanjone, rijeka, uvale mora ne predstavlja. Evo sad najnovije informacije, do 10 km u more može ići, a dubina mora je do nekih 30 metara. Ovo je jedini projekt koji se sada nudi u ovakve vrste da se pokreće sa obnovljivim izvorima energije i znači 100% je ekološki, a tih je kao normalno električni automobili. A ono što je isto jako važno, trenutno je najsigurniji prijevoz, jer ne postoji mogućnost da se sudari sa istim vozilom ili sa vozilom druge vrste, kamionom, automobilima, ne može udariti životinju, ljude, zato što je na višoj razini. Nekoliko kategorija što se tiče prijevoza, dakle Skyway nije samo kompanija koja će raditi prijevoz, nego ima još nešto o kojem ću isto reći danas. Gradski možemo kategorizirati na osnovne za Unibus, koji je zamjena za tramvaj, šinobus, metro, gradske autobuse kapaciteta od 12, 14 do 168 osoba, a Unibike kapacitet 1 do tri osobe. Teretni program ili Unicar za prijevoz svih vrsta materijala, specijalnih tereta, tekućeg, rasuti teret, znači brzina će standardna biti 120, ali može znači 150 km na sat i razdaljina neograničena, dakle čitavoj Europi, Aziji može se povezati, kapacitet 200 milijuna tona godišnje. Najatraktivniji je naravno Unispeed za velike brzine, koje povezuje regije, države, kontinente, rekli smo 500 km i kapacitet 500 osoba. To još uživo ne možemo vidjeti, ali su dva ciljana projekta prodana, jedan u Indiju, jedan između Abu Dabija i Dubajija. A sljedeće godine u ovo vrijeme će već jedan veći dio i biti izgrađen u ekoparku u Marini Gorka kod Minska. Malo nešto o tehnologiji. Ovo volimo objasniti iz razloga ako nešto, u nešto investiram, da znam u što ću investirati. Imamo na internetu milion poslova, je vam nude toliku dobit dnevnu 1-2%, izračunate, dobit ćete 60%. Ali evo ja sam od dvije sedme na internetu, na internet marketingu, e, nijedna kompanija još takva nije opstala, jer nijedna nije imala pravi projekat. E, Skyway, ne samo da ima pravi projekat, nego je sada već preko 3 milijardi dolara ciljanih projekata potpisala. Ima ugovor sa narudžbi koje su na razini ministarstava, vlada, država, velikih investitora. Tako da slobodno možemo reći da je to stvarno stvarni projekat koji treba oživiti u vrlo, vrlo skorijoj budućnosti. Znači, ovo su električni kotači koji su i elektromotori, nema transmisije prijevnosa, nema gubitka energije, vrlo su lagani, lagano za zamijeniti ako je potrebno, ali kvaliteta izrade je na vrlo, vrlo visokoj razini, 2 nanometra točnosti, to znači kao laboratorijski instrumenti, a to je nešto najkvalitetnije naj što se može napraviti. Isto tako i šinek, ako pogledamo, specijalne su. Imaju tu čeličnu glavu na kojem kotači idu. Zatim imaju tijelo šine, u njemu se nalazi betonska i gumirana smjesa i 260 čeličnih sajli koji osiguravaju dugi vijek trajanja između 50 i 100 godina, vrijeme će pokazati. Ovako izgleda jedna konstrukcija u Eco parku. dakle tu smo mogli vidjeti, sve isprobati, uslikati, znači 9 metara u dubini, a iznad tla je još neki isto možda 8-9 metara i ovo je konstrukcija za Unibus i za Unispeed, koja će se dalje graditi pri završetku još 40 km. Jedna, jedno okretište sa solarnim panelima i sa vjetroelektranom. Znamo da će na svakom stupu biti četiri vjetroelektrane koje će osiguravati 70% viška električne energije sa kojima će se ova vozila pokretati okretište ovdje možemo vidjeti uni unitrak specijaliziran za transport europaleta dakle u samom središtu tvornice u skladištu može se znači otamo znači napuniti i direktno se vozi na odredište dakle vrlo vrlo praktično i do sada neuobičajeno ili korišteno samo na jako malim relacijama <gles> jedna rijeka ili rekli smo more ne predstavlja nikakve prepreke tako da iz tvornice direktno znači možemo transportirati robe jedna stanica će ovako izgledati znači ljudi koji dolaze iz grada sa juni busevima a ovaj speed vozi u druge gradove znači vrlo jednostavno i ekonomično, jer cijene karate će biti na razini znači najeftinijeg sadašnjeg transporta. To je isto jako važno. Ja? Ovo je izvedenica, kao što je u parku napravljeno, znači ispod Unibus, a gore juni Speed. Ovo je jedan juni Speed sa 24 sjedala, jedan juni Bus u Eco Parku snimljen sa 42 i bike. isto u Eco Parku snimljen sa kapacitet za dvije osobe. Unispeed, ova slika govori više od tisuću riječi, možemo vidjeti kako ide na višoj razini, 10 do 15, čak i do 35 metara, ako je to neophodno može savladati prepreke kosine do 20 stupnjeva, što nijedan vlak ne može iznad 6 stupnjeva i brzi juri, juri brzinom 500 km na sat, a neće udariti medvjeda jelena srnu, dakle, sasvim sigurno i za životinje. Tu možemo vidjeti skicu ekoparka na 35 hektara izgrađeno, dobiveno od vlade Bjeloruske. Rusije i vlada im je dala sada neograničeno zemljište koliko god je to potrebno, jer su naravno uvidjeli da je to jedan stvarno veliki svjetski projekat i stvarno im bilo Rusija puno pomaže. Dakle, tu smo bili 1.7. i to je 65 km, a sljedeće godine naravno svi ste pozvani, ići ćemo ponovo u Minsk i u Marinu Gorku da vidimo što su uradili za godinu dana. Ovdje možemo vidjeti gospodina Junijskog, desno od njega je Sibirija Kovko koji je prekvičer držao seminar u Pragu, a 7.10. će držati seminar u Budimpešti gdje ćemo mi isto ići a ovaj čovjek sa druge strane je prvi investitor koji je investirao milijun i pol dolara i to im je izuzetno bilo važno za startanje prije 16 godina. Tu možemo vidjeti kako je konstrukcija jaka za teretni program, znači još uvijek smo u ekoparku. Ovo je vozilo za prijevoz tereta, baš konkretno rasutog tereta. A ovo je jedan unibus koji je za 14 mjesta specijaliziran. Ovdje gore ispred možete vidjeti znači antenu, jer ovi unibusevi naravno neće imati vozača, nego će se iz kontrolne sobe kontrolirati sva vožnja. Dakle, potpuno ono trenutno najmodernije na svijetu. Unutrašnjost unibusa je isto jako lijepo napravljena dakle po najmodernijem standardu i kvaliteti. Jedan unibike koji je će biti pogotovo u Aziji, Indoneziji, Vijetnamu, Filipinima biti izuzetno važno prijevozno sredstvo, a vjerujem i kod nas u gradovima jer ima više izvedenica koje se mogu isto tako koristiti. Ovo je recimo specijalizirano za vožnju za dvije osobe koji mogu raditi vježbe pedalu vrtiti i trošiti kalorije a proizvoditi struju tako da to će isto biti veoma interesantno kod ljudi i oni koji se mogu na različitim mjestima montirati vrlo je jednostavna montaža ne treba ništa kopati veliko a ovo što ovdje vidite je specijalna luka sa kojima će Skyway napraviti jako veliki posao, zato što će upravo u Indiji pregovaraju o potpisivanju pet tako velikih luka. Evo jedna druga slika ima jedna objava o tome još ju mislim nismo objavili dakle kompletno luku mogu sve preurediti izgraditi i da prima e, sve, sve brodove čak i za transportne i naravno za putnički promet isto tako znači ovdje možemo vidjeti i kako na izgrađenoj javnoj površini. Isto tako se može izgraditi zatim ono što je meni jako interesantno, to su takozvani junitski linearni gradovi, odnosno povezivanje otoka, izgradi se jedna zgrada i ne treba graditi tunele ili mostove, nego sa junibusevima se vrlo lako poveže. Smart Linear City to su gradovi, ekološki gradovi koji su, znači nema nikakve industrije i samo Indija želi 109 takih gradova, a evo baš sam jučer čitao, Južna Koreja je već dobro zagazila i gradi tako ekološke čiste zgrade i gradove. Dakle, jedna zgrada u kojem žive u stanari, a u ove su okućnice dolje i ljudi isto tako mogu živjeti u vlastitoj kući i naravno ovdje neće biti ni dizelaša ni benzinaca, dakle 100% ekološki čisti zrak, znači ljudi žele pobjeći iz onih velikih gradova u kojemu je jako, jako zagađen zrak. Kompanija Skyway je od 2014. godine kako je osnovala Skyway Capital i Holding. Oni su podijelili posao u 15 faza, mi smo sada ušli u 10. fazu. Za otprilike jedan mjesec neslužbeno trebali bi ići već u 11. fazu, a tamo prvi, drugi mjesec sljedeće godine bi trebali završiti svih 15 faza. U sedmoj fazi oni su odlučili se predstaviti svijetu, a od 2018. godine su htjeli početi potpisivati ciljane projekte. Međutim, indici su jako, jako željeli, tako da su već u veljači ove godine potpisali prva tri ciljana projekta baš zahvaljujući ovome sajmu u Berlinu, gdje sam ja bio nazočan od 29. prošle godine. Nakon toga je bio sajam u Minsku, to je otprilike prilike bilo 15 dana poslije toga, pa su onda u trećem mjesecu bili u Džakarti na Indoneziji, i e, sada gospodin Junicki je bio u Indiji, gdje su Indici e, priredili sajam za pametne gradove, jer spomenuo sam da žele 109 gradova izgraditi u sljedećih 10-15 godina koji su planovi, koji su ugovori. Evo kratko ćemo i to proći. Samo sa Australijom ima jedan ugovor vrijedan 40.000 km vrijedan 57 milijardi australijskih dolara. Rješava se papirologije već 5 godina se rješava papirologija i sada su na 95%, tako da vjerujem da će ove godine završiti i sljedeće godine bi mogla krenuti jedna ogromna gradnja u Australiji. Zatim, e, Australija, naravno, bila je u Minsku već više puta, poslali su jednu specijalnu delegaciju koja je procijenila sigurnost, da vide da li je to za njih dobro, jel? Evo, to su ta tri ciljana projekta, vrijedna 926 milijuna dolara u Indiji, znači između e, grada Ranči i Hazaribag, 125 km iće brza pruga i ići će u gradovima putnički i teretni promet. To će raditi 3 godine. Tisuću ljudi će zaposliti na tom projektu i oni su izuzetno sretni što će imati među prvima takvu tehnologiju. Ovo je bilo to potpisivanje ugovora tamo u Indiji. Ministar transporta Indije nakon toga i posjetio Minsk tada je rekao da želi potpisati u 2018. godini minimum 100 ciljani projekata vrijednog 10 milijuna dolara pa na više, ali kad je Junicki nedavno bio u Indiji, onda je promijenio razmišljanje i rekao da želi između 300 i 400 ciljani projekata, tako da Indijici će nam za sada biti najveći kupci. Nakon Indije su avionom odmah išli u Abu Dhabi, tamo je potpisan vrijedan ugovor 1.5 milijardi, znači između Dubaja i Abu Dhabi je brza pruga, 12 minuta će trajati vožnja i u Abu Dhabi junitski linijani gradovi u kojem imamo katalog, svako može dobiti u PDF-u da vidi kako će to izgledati jer se projektiranje već završava. Išli su onda i u Afriku, Republika Togo, pa su išli u Tursku, Turci su bili u Minsku, to je jedan projekt od grada do skijaških centara, isto potpisan ciljani projekt. Onda su vlasti iz Mogileva, koji je treći grad po veličini u Bjelorusiji, došli u Minsk, potpisali ugovor, počelo je raditi, znači projektiranje se je započelo, nakon toga su ponovo bili, bili su zadovoljni. Vidjeli ste i video lev. vizualizaciju, tako da će to biti jedan od prvih projekata. Pa se onda pročulo u Indiji, da Lama je pozvao gospodina Junickog da predstavi svoj projekt i dogovorili su suradnju, potpisali su, i to bi trebao biti prvi ciljani projekt gdje treba započeti gradnja. Evo samo indici da riješe papire. Ovi dana čekamo da krene projekt. Gospodin Junicki je osigurao proizvodnju. 40 Unibusa su gotovi, testirani su, dobili su dozvole. Tako da će se uskoro kreniti jedna izgradnja od 8 i 6 kilometara između rezidencije Dalai Lame i grada, a njega posjeti oko milijun i pol turista svake godine i otežava se prijevoz do tamo. Evo sada će to biti znači konkretno ozbiljno rješenje. To izgleda ovako, znači rezidencija Dalai Lame do grada, znači nekih 15 km u dvije etape i tri godine će se graditi. U Indiji postoji mnogo ljudi, ona je poslije Kine najmnogoljudnija zemlja, znači Kineza ima ne za milijardu i pol, a Indijaca 1,3 milijarde, a koriste vrlo stara, sada već možemo reći oko 100 godina stare vlakove, i kad se događa neki, neki praznik, i onda, onda je to ovako pre, pre, ovaj, trpano tako da vjerujem da će SkyWay njima dati jednu odličnu šansu da, da se to izgradi. Ove dana se Indija često spominje kao zemlja koja želi postati najjača ekonomska sila. Ove godine su imali čak puno bolje rezultate nego Kina, prestigli su Kineze, ali im je veliki problem transport jer infrastruktura je očajna i zastarjela kao što ste vidjeli na slikama i u planu im je osim oni 109 e, pametnih gradova izgraditi za svoje stanovnike, tu je gospodin Junicki upravo za svoje predavanje i predstavljanje i projekta dobio diplomu, žele još 4,5 miliona kilometara dionica puteva izgraditi, tako da e, Skyway tu ima jako, jako velike šanse. U planu je dogovoriti sa Amerikancima između Las Vegasa i Los Angelesa jedna dionica gdje se avionom vozi jedan sat, a avio, a osobnim automobilom oko 4 i 4 do 4,5 sata. Ako to dogovore, onda će to biti jedna, jedan od najvećih projekata u svijetu, jer osim brze pruge tu će se graditi junijski linearni gradovi. Kad smo već kod toga, moram reći da između Minska i Moskve avionom se ide oko 80 minuta, a Skywayom će se voziti 90 minuta, inače autom tih 700 km se vozi oko 9 sati ozbiljno se razgovara o tom ciljanom projektu i ima još jedan ciljani projekt koji će Skyway dati ponudu, a to će isto biti jedan od najvećih projekata. Kina želi napraviti jedan novi svileni put preko Kazahstana, a tamo je gospodin Junitski rođen, baš je nedavno bio tamo, tako da vlasti Kazahstana su oduševljene da to ide sa skyway -em i da će se ponuda za 5000 km dionice. Naša cijena Skyway dionica na otvorenoj cesti je od milijun do 2 milijuna dolara po kilometru, a kinezi to mogu napraviti za 24 milijuna, a japanci preko 85 milijuna dolara po kilometru tako da možemo vidjeti što konkurencija nudi a što se tiče brzine tu nema premca znači Skyway ima naj, najbolju ovaj brzinu za to Inače nisam još rekao na poslovnom forumu gdje su gospodin Junicki i e, gdje vlada Bjelorusije na čelu sa Lukašenkom bila prošli tjedan u Indiji. Oni su pregovarali za 400 do 450 milijuna dolara vrijednom projektu za Skyway u Indiji. Nemamo podatak pa neću napamet govoriti koliko su potpisali, ali o, o takvoj sumi se govori. Inače, u urugvaju se isto nedavno je delegacija bila prije nekoliko tjedana dolje. Tako da trebaju i to, dogovara se svaki dan. Svaki put kad krene prvi razgovor, u, u prosjeku 2 do 4 mjeseca se potpisuje ugovor, znači kad se dogovori svi uvjeti. Znači u Urogvaju, a znamo da je delegacija Kirgistana bila, ne znam je li danas ili jučer u Minsku i ovi dana delegacija Brazila sa gradonačelnikom jednog grada koji je izuzetno oduševljen sa Skywayem i rekao je mogli ste pročitati u intervju da on želi uz pomoć dobrih odnosa sa vladom poznanstva progurati Skyway u Brazil jer misli da je to nešto najbolje što što može sada ponuditi ovaj svoju zemlju tu možemo vidjeti još potrebe Rusija, Europska unija, Australija, drugi projekt, Emirati, Vjetnam i Bolivija. Dakle, to su sve projekti sa kojima se pregovara. Nedavno je gospodin Aleksej Suhodev, koji je član upravnog odbora, Skyvi Capital rekao da se pregovara između 80 i 100 ciljanih projekata, znači ali 80 je ozbiljno i stvarno imaju pune ruke posla evo zato gospodin Sibirjakov nije mogao noći u Beograd jer je iz Padove je održao seminar, letio u Indiju, tamo je potpisivao ugovore za gradnju, a iz Indije je letio u Minsk jedan dan i nakon toga u subotu je već bio u petak je navečer bio u Pragu. U subotu je već držao seminar u Pragu. Česima i evo, da ne zaboravimo, sedmi, deseti, planirajte si, ja ću danas sutra objaviti e, sav plan u Budimpešti, da osobno upoznate, slikate se sa Sergejem Sibirjakom, koji je evo sada dokazano treća osoba, znači po važnosti, iz, iza Viktora Baburina. Evo, do prvog sedmog službeno je 30, po mojim saznajima imaju još 5-6 ciljanih e, projekata koje su potpisali, ali ih neće odmah objavljivati, nego kada sve bude gotovo, kad i projekt bude, onda jer naravno zbog sve veće i oštre konkurencije moraju paziti na svaki detalj, ja i potpuno razumijem. Nama je bitno samo da oni ovaj, potpisuju da bude što više. Ovu sliku možete vidjeti, to, je, to smo mi slikali u Eko parku, na plafonu sa plava boja, znači kao nebo, a bijele, bijela slova kao zvijezde. Ima više od tisuća investitora koji su do 26.4. investirali minimum tisuću dionica. Oni su dobili znači, svoje ime zapisano u povijesti i što neki ovaj, znaju suradnici reći, Evo me nazad, da li me čujete? Pukla je to ne samo jedan put, nego pet, šest puta. Dakle, ono što je jedan suradnik napisao tu na, u Facebook grupi, da, da su oni neki prevaranti i da, da e, žele samo uzeti novce, onda ne bi toliko toga izgradili. Pa jedan muzej, jedan ekopark, toliko u, ugovora... Tako da, tu što se toga tiče, ja sam 100% uvjeren i, i svi oni koji su bili ovi 5000 ljudi tamo, tako da tu, tu se ne moramo što se toga tiče ovaj, brinuti. Dakle, evo, e, trajno su zapisana imena prvih ljudi koji su investirali u ovaj program i stvarno kompanija im želi ovaj, zahvaliti, tako da mnoga naša imena i iz naših krajeva su ovaj, zapečaćena ovdje. E, ovdje možete vidjeti nove hale koje su predane ovih dana u tvornici u Minsku. To je baš ono do predgrađe Minska. E, maloserijska proizvodnja koja je 40 nekoliko unibuseva proizvela. evo sad se proširilo i čekaju sada da se novo skladište napravi koje će isto preuzeti znači za to evo to je ta velika hala a ovo su projekti za skladište koje isto trebaju uskoro preuzeti malo da vidimo unutrašnjost znači kako se proizvode juni mnogi su već bili tamo naravno delegacije sve koje dođu osim što obiđu eko park oni dođu i posjete i tvornicu i da, da se vidi znači da, da je to stvarno ja uvijek znam reći ako je jedan ministar izraela ministar indije ministar turske predsjednik kazahstana ne znam opet neki ministar bio tamo u Minsku, provjerio firmu, onda što ja moram drugo pitati. Dakle, ako oni sudjeluju sa e, tolikim novcem da investiraju u Skyway, onda mojih par stotina dolara što ja investiram je e, potpuno ovaj nebitno. Evo, stvarno lijepe slike. E, što se tiče paketa... Mi znamo da u svakoj, svakoj fazi se nešto promjeni. Ajde da krenem iz početka. Dakle, Skyway Capital je u službi Skyway korporacije. Skyway Capital je sjedište u Engleskoj. Korporacija BV je registrirana na britanskim djevičanskim otocima, što omogućuje kompaniji da nesmetano radi, nema problema političkih, jer niko ne može zatvoriti kompaniju ako je ne znam registrirana u Europskoj uniji ili Rusiji ili Americi. Uvijek jedna zemlja može reći, e sad mi imamo autoindustriju, mi imamo ovu industriju, mi imamo naftni lobi, mi ćemo vas zatvoriti. Naći će nešto da se zatvori, svjedoci smo milijun takvih primjera u životu. Znači tamo su registrirani. Eko Tehno Park prvi je u Bjelorusiji, izuzetna dobra suradnja sa gospodinom Lukašenkom, predsjednikom. Evo sada im je dao neograničeno zemljište koliko god trebaju. Dobili su, dobili su kao počasni, ovaj, kako se to kaže, svejedno je kao počasni građanin Bjelorusije i tako dalje. Ima puno toga, da ne nabrajam. Međutim, Skyway želi zaštititi svoj brand na taj način što je u Kanadi dobivena građevinska dozvola za Eko park, u Slovačkoj je dobivena građevinska dozvola, u Indiji je osiguran teren i dobivena građevinska dozvola, u Izraelu je osiguran teren dobiveno no odobrenje od ministarstva. I u Vijetnamu isto se planira. Dakle, ukupno šest ekoparkova koja će zaštititi brend na svjetskoj razini. Dakle, ako Indici se predomisle, neće Izrael. Ako se Kanada predomisli, neće Europska unija u Slovačkoj i tako dalje. Dakle, na svim kontinentima, možda će i Južnoj Americi napraviti, ali za sada šest. Zatim, puno je lakše delegacijama otići, u jednu, znači jedan ekopark park gdje će moći sve to vidjeti, nego sve znači primati u Minsk. A naravno širit će se i dalje kao što se automobilska industrija širi, jedan ekotehnopark je u stvari jedan izložbeni salon. Samo naravno ne može biti u jednoj maloj zgradi jer je to sasvim drugačije. Evo dakle, tako se ovaj širi brend. Osim Skyway Capitala postoje još dvije kompanije u službi korporacije, to je Skyway Invest Group koja djeluje u finskoj, norveškoj, danskoj, Estoniji i tamo u tim zemljama i ima RSV koju mi koristimo često ja čak i stavljam link to je samo putem interneta i backos tu nema nikakve mreže i nikakvih nagrada za bonus ako nekoga uključite ja? međutim Skyway capital se pokazao kao najuspješniji najorganiziraniji Uh, svih deset članova upravnog odbora sam upoznao u Berlinu, u Rigi, u Mins Minsku sam bih već poznavao sve. <clears throat> Tako da imamo jednu jako dobru ekipu. Uh, preko 250 ljudi drži ovakve webinare, offline seminare, ovo što je u Pragu, što će biti u Budimpešti, to sve Skyway Capital radi. 90% dionica od holdinga je proda Skyway Capital, a 10% RSV. RSV vrlo vrlo malo jer samo jedna web stranica, a Skyway Invest Group je jedan dio. Mi smo dobili usmeno od njih da će Skyway Capital jedini ostati, tako da će će iz Invest grupa se nama priključiti kao jedna dodatna linija. Tako da, ova kompanija će ostati u službi, jer mi znamo da sada, evo, radili smo certifikate ovih dana, dana prodano je preko 50 milijardi i osnivačkih dionica, međutim, imamo za mrežu zaraditi još ciljane projekte, znači projekti koji nemaju izvor financiranja, oni će 80-90% tog projekta staviti u dionice i onda će Skyway Capital to kao brokerska kuća koja je u službi korporacije prodavati. Naravno, mi kao mreža ostajemo i dalje bit će nam interesantno raditi ako budu željeli ljudi sljedeći 10-20 godina. Ja vjerujem da 20 godina neću raditi jer neću imati potrebe, ali evo ovi mladi koji sada startaju, zašto ne bi ja u mrežnom marketingu imam 24 godine, 25 skoro karijere i to je proletilo izuzetno brzo. Evo da vidimo koji su paketi, da, to sam htio reći, u 2014. godini u šestom mjesecu su Skyway Capital je izdao znači, mogućnost pakete za prodaju 1 naprema 1500. Znači za 1000 dolara mogli ste dobiti milijun i pol dionica. Ti ljudi koji su tada investirali već čekaju 3 godine i oni su strpljivi, neko možda i nestrpljivi, jel? ali oni su prije tri godine investirali svoj novac sa jednom idejom gospodina Junickog sa nekoliko papira, ni pravi katalog nisu imali, dakle nije bilo ekoparka, daleko je bilo priznavanje Skyway-a, daleko su bili certifikati, ciljani ugovori nisu bili još ni na temi, dakle skroz, skroz na samom početku. Nama često danas ljudi kažu, ko će nama dati toliko? Za jedan dolar dobiješ 100 dionica, jel? ili 200 ako uzmeš veliki paket. A šta bi rekli oni u 2014. godini? Jel? Ova faza, rekao sam, spomenuli su da će u desetom mjesecu završiti deseta faza. Idemo u 11. U dvadajstoj fazi ćete za jedan dolar dobiti 20 dionica. To će biti ogromna šansa i super investicija jer će neko za dolar dobiti zaraditi 20. Dakle to je, to je tako ide i to savršeno funkcionira. Kada prodamo dionice idemo u na internu burzu gdje će ljudi moći prodati i kupiti još dionica ali početna cijena, ne znam koliko će biti, ja pretpostavljam 5, možda 10 centi, znači, ako smo sad kupio za 1 cent, za 5 ću moći prodat. A onaj koji ne želi, on će moći svoje dionice pretvoriti u ciljene projekte, koji mu budu interesantni, moći će pretvoriti u Skyway kriptovalutu, koja se sada užurbano radi, predviđa se da će za jednu godinu porasti između 10 i 20 puta. Znači, to će isto biti jedna fantastična investicija i nama koji imamo dionice će se Skype ponuditi da, ako želimo, jedan dio jel, da pretvorimo u coin, koji će biti operativan već tamo u petom mjesecu, ali vidit ćemo sada 7. 10. Sibirjakov će pričati o tome kao što je i u Pragu pomoću Skyway Coina će se moći trgovati dionicama, a pravne tvrtke iz Švicarske pripremaju naš coin, nisu tražili ni jedan dolar za svoju uslugu, nego pogađate oni koji se razumiju u kriptovalutu, plaću će tražiti u paketima coina. Znači, toliko vjeruju u svoj rad i toliko vjeruju u Skyway projekt da će tražiti samo koji ne. Iskreno ja bi na njihovom mjestu upravo to isto ovaj tražio. Druga generacija platforme, znači nije na onoj generaciji Bitcoina, ethereum i tako dalje, ne znam koje. Dakle potpuno jedna nova generacija i naj, najbolji stručnjaci iz švicarske sada to rade. No, da se vratimo mi na pakete u desetoj fazi mi imamo od neki dan, znači od 19. kako smo u 20. u stvari ovog mjeseca ušli u desetu fazu, imamo ovakve pakete. Svako u svom back office-u, znači besplatne registracije u Skyway Capital, odmah je dobro verificirati račun, telefon još nemojte, evo sad ćemo slati da vidimo kako ćemo riješiti. Možda neko i dobija SMS, ali većina ne. Dakle, verificirati račun ne mora biti telefon verificiran. Dakle, dovoljno je osobnu prednju zadnju stranu ili putovnicu. Oni koji su van Europske unije trebaju jedan dokaz o prebivalištu, a to je jedan račun od režija, struja, voda, plin, telefon. Izvod iz banke, dakle neki dokument, koji vam dokazuje da živite na toj adresi. Od 2 do 5 dana vam verificiraju račun i onda možete znači plaćati i kupovati dionice. Ako Inotranspaket kupite prvi puta, za 1000 dolara dobit ćete 90.000 dionica, ako drugi puta kupite, dobijete 120.000, a treći puta, četvrti ili više puta dobijete 160.000 dionica. Dakle, ovo nije na rate, ovo je jednokratno po 1000 dolara. Business start, dva put po 300 dolara, dobijete 48.000 dionica. Ako platite duplo, dakle kad plaćate trebate odmah označiti da želite oba dvije rate, onda znači 600 dolara dobit ćete 57.000 dionica. Za VIP investitore, koji će dobiti i jedno drvo u ekoparku, tamo je više tisuća drveća već zasađeno i tamo će moći naći natpis sa svojim imenom. Za 5000 dolara jednokratno dobija se tisuća dionica, za 10.000 dolara 1.400.000, za 25.000 dolara 3.625.000 dionica. A najveći paket u ovom, u ovoj fazi, 50.000 dolara, dobija se 8 milijuna dionica. Ako želimo našu djecu uključiti u ovaj program, znači maloljetnu djecu, ili ako imamo unuke, nečake, nečakinje, njih isto možemo upisati kod sebe. Prvo se mora verificirati, dakle, sa osobnim podacima i uslikati ili skenirati osobnu iskaznicu djeteta. Ono dijete koje nema, možda putovnicu, tu ne treba dokaz u adresi, a može se i rodni list, znači nešto staviti. 65 dolara mjesečno, dobit ćete 49.725 dionica. Ako platite duplu ratu dobit ćete dodatni 7500, to je 58.500 dionica. I ako platite sve rate, znači svi 9 rata u vremenu, niste kasnili, onda ćete dobiti još 1275, znači ukupno 58.500 dionica možete dobiti na malom paketu, a na sudenskom paketu koji isto mogu kupiti i na ime malog djeteta, jel? Isti takvi uvjeti, 121.500 dionica, za dvostruko plaćanje dodatnih 37.000, a ako platite sve rate u redovno vremenu još 3.500, znači 162.000 dionica. Imamo na rate pakete od 500 dolara, 575.000 dionica, 10 mjeseci, paket od 1000 dolara mjesečno, isto sve 10 mjeseci, 1.350.000, 2.500.000 mjesečno 3.500.000 i mjesečno 5.000 dobit ćete 7.750.000 dionica. Manji paketi, start, tu ide 25 dolara mjesečno na 10 mjeseci, znači cijena je 250 dolara, dobit ćete 16.250 dionica. Ako kada kupite prvu ratu učlanite dvije osobe i one plate jedan od tih paketa, svejedno koji. Dobit ćete dodatni 2500, znači 18.750 dionica. Ovdje ne morate duplo plaćati ni jednu ratu. Sljedeća je senior paket, 32.000 dionica 400 dolara 8 mjeseci po 50. Zatim stedi. 10 mjeseci po 100 dolara, 95 tisuća dionica i 10, 9 mjeseci po 200 dolara, znači ukupno 1800 dolara, 189 tisuća, znači taj biznis ili osječki paket. Ako ne želite učlanjivati ljude, želite platiti prve dvije rate odjednom, imate isto tako Start Plus, Znači 18.750 za 250 dolara, za 400 dolara na 7 mjeseci 32.000 dionica, 1000 dolara, znači 100 dolara mjesečno, 9 mjeseci 95.000 i 8 mjeseci po 200 dolara 189.000. Oni koji su partneri, koji su zaradili bonus, iz bonusa mogu jednokratno kupiti za 250 dolara 20.000 dionica, za 400 dolara 34.000, za 1.000 dolara 110.000 i za 1.800 dolara 216.000 dionica. Svugdje vam piše diskont 120, znači za dolar dobijete 120 dionica. <klično> iz tablice možemo kupiti manji broj dionica, za 15 dolara 300, za 30 dolara 750 i tako za 1000 dolara 90 tisuća, a najveći paket u tablici je 150 tisuća dolara, odnosno 26 miliona 250 tisuća dionica. Ovako izgleda natpis, znači ako kupite paket gdje ćete dobiti jedno drvo, znači to, to smo vidjeli i slikali smo u Ecoparku. Za svaki plaćeni paket, ili otplaćeni, dobit ćete prvo od Skyway Capitala, Evgenij Kudrašov je direktor. Rekao sam prije četiri dana ili kada smo radili, bilo je preko 50 milijardi dionica. Znači ovdje možete vidjeti od dobroja do Broj certifikata i 150 tisuća dionica, ja. Nakon e, svakog petog u mjesecu se novac transferira u BVI kompaniju, znači ide novac u holding, tada vam se ovo prekriži i onda možete kreirati, odnosno kupiti za 10 dolara jedan certifikat koji će vam izraditi i poslati poštom na vašu adresu. Ako to želite, nije obavezno. Znači holding Euroazian Real Sky System Holding Limited, piše da je izdano 60 milijardi 130 milijuna i nominalna vrijednost 1 dolar. Evo to bi sada opet pojasnio. Ljudi misle ko će meni dati 100 puta ili 1000 puta više. Skyway kompanija, ovdje možete vidjeti znači BVI kompanija, je odredila cijenu sa danom izlaska na burzu. Znači, često pitaju, a šta ako ne bude ta cijena? Kad budu izašli na burzu, bit će 1 dolar. Dakle, kada izlaze na burzu, nemamo datum, plan je svakako sljedeće godine, da li će oni nešto mijenjati, da li će nešto još poboljšati, da li će si dati cilj da potpišu 200-300 ciljani projekata, da izađu na burzu, da im jako cijena raste, to će ovaj, još oni odrediti, ali praktički sa jednim dobrim ciljanim projektom, rekao Sergej jednom, oni mogu izaći van na burzu. Ja bih volio da to bude makar jedno 200-250, jer onda cijena neće biti 1 dolar, bit će u startu, ali može narasti odmah na nekoliko dolara. Tako da oni koji budu prodali za 1 dolar će vrištati jer će popodne možda biti 2 ili 3 dolara. Jel? sad imaš milion dionica, super, zaradit ćeš milion dolara, ali nije isto imati milion ili tri miliona. Po meni ne treba dionice ni prodavati, jer bez obzira da li će biti na burzi ili ne sljedeće godine, dividendu će kompanija plaćati 20% svih zarađenih novaca od ciljanih projekata, od vožnje će se isplaćivati dioničarama. Tako da je to jedan dugoročan projekt i nijedan Rus tamo koji je kupio dionice apsolutno ne razmišlja o prodaji. Jer šta kaže ako dosegne cijenu od 150 dolara jedna dionica, a ja sam je prodao za 2 dolara. Kaže, uopće neću razmišljati o tome. Ali naravno već sad 5 ili 10 centi na godinu početkom sljedeće godine tko želi može prodati dionicu. Jo? Naravno u back office -u, nakon nekoliko mjeseci možete dobiti i ovakav jedan izvod gdje vam piše znači, po broju dionica, to je iz registra, da koliko imate dionica koje idu na, van na javnu burzu. A na www.isim.org možemo provjeriti relevantnost kompanije, da li se kompanija prijavila na burzu i tako. Ima jedan video gdje objašnjava kako se možete registrirati na taj sajt i gdje možete to sve vidjeti. Evo, za oni koji su propustili Bitcoin sa 100 dolara, da smo investirali 2010. imali bi 4,5 milijuna, a sa 1000 dolara bi imali 40 milijuna dolara. Evo danas mislim da je 4000 dolara cijena Bitcoina. Tada smo propuštali šansu. Svi oni koji su kupili Bitcoin dali 100, 200 dolara, drugi su im se sprdali, smijali se, a mi znamo koliko smo i u promašenih kompanija investirali bez ikakvih predispozicija za budućnost i Apple je bio smješan nekome, ali neko je stavio 100 dolara, danas ima pola milijuna dolara. Jel? Ako primjerice Skyway dionica u 2020. To je postigne cijenu na burzi samo 15 dolara, tada će sigurno imati 200-300 ciljanih projekata. I danas plaćamo paket od 100 dolara, evo sada ovo je po starom 135 tisuća, ali još po novom je sada, mislim, smo gledali 95 tisuća ovaj, dionica, još opet se 15-20 tisuća dolara može dobivati samo dividendu, a vrijednost oko 2 milijuna dolara može nastati od jednog takvog paketa. Pa evo za razmišljanje, mislim da vrijedi nešto ovaj, uložiti, pa makar neki mali paket. Jel? Još ću samo kratko marketing plan, Znam da ovdje ima e, ljudi koji, samo da vidim gdje mi je nestao, a evo ga tu je, koji e, rade sa mrežom, jer e, mislim da nitko ne smije ostati škrt ako dobije takvu informaciju, pa imamo brata, sestru, mamu, djete, susjeda, dobrog prijatelja, <kluh> zašto ne bi i njemu rekli? Ako smo mi već dobili šansu, onda podijelimo to, makar sa trojicom, i imat ćemo imi koristi, a puno više koristi će imati osoba koja je kupila paket. Šest poslovnih nivoa, znači partner, konzultant lider, master ekspert i top ekspert, Mi u našoj Skyway Facebook grupi objavljujemo od lidera, ne zato što konzultanti su manje vrijedni, nego smo si tu od početka dogovorili. A na u Facebooku naravno možete i partnera objaviti, jel? nikakav problem. Konzultanti su super jer su već krenuli sa izgranjom, a lideri već napravi jedan ozbiljan nivo. E, imamo mislim nekih šestdesetak lidera i imamo osam mastera u našoj grupi, a vjerujem da će uskoro početi i eksperti isto tako. E, a evo, naš sponzor Laso Sivoš treba biti top ekspert ovih dana i veoma mi je drago. Osam top Pardon, 12 top eksperta ima u svijetu. On će biti, evo, ako sve bude kak treba, 13. Vi kad potpišete ugovor u back office-u da prihvaćate marketing plan, vi postajete partner i već možete početi zarađivati. Ovdje novac, bonus vam sjeda instant. Dakle, nema tjednih, mjesečnih, godišnjih obračuna. Ako upišete osobu i ona uplati 1000 dolara, vi dobijete 150 dolara u roku od nekoliko minuta. To može biti minut, može biti 5 minuta kako sistem obradi. Do četvrte dubine dobijate 15, 4, 2 i 1%. Konzultant treba upisati dvije osobe sa 100 dolara i sam platiti 100 i dobit će već do pete dubine proviziju. Lider treba imati 200 dolara vlastito, tri direktne osobe sa 200 i ukupna investicija prvih linija i vlastite investicije treba imati 2000 dolara. Lider već dobija do 6. razine. Master treba imati vlastite investicije 1000 dolara, 3 direktna lidera i dveć dobiva do 9. dubine. Znači 15, druga linija 7, treća 5, 4, 3 i 7, 8, 9. linija po 0,5%. Ekspert, 3 direktna mastera, odnosno 2 direktna, 1 treći može biti iz dubine i dobiva 16, 7, 5, 4, skroz do 20. dubine bonusa. I top ekspert 10.000 dolara vlastite investicije tri eksperta isto tako jedna može biti u dubini dva direktna i do 24. dubine. Osobe koje aktivno rade sistem nagrađuje dodatno. Dakle sa pet direktnih kupljenih paketa ili plaćenih rata dobit ćete dodatno 1%, znači ako ste na 15% dobit ćete još 1%, 16%. Sa 10 paketa dobijate 17%, a sa 20 paketa dobijate dodatnih 3%, znači ukupno 18%. Interesantno je kada postignete 10 prodanih paketa, da će vam na ovi prvi 5 naknadno isplatiti još 1%, kao da ste u startu imali. Isto se događa kod 20% jer ćete dobiti naknadno još za ovi prvi deset. Kao da ste od prvog dana imali 18%. Evo, kompanija je stvarno fair, isplaćuje, nema nikakvih problema. Uplate, moja preporuka je da uplaćujete direktno na banku, to je najbrže, odnosno nije najbrže jer karticom ide istina brže u instant, ali za jedan ili dva dana u EU novac tamo, van EU za 3-4 dana, za najmanjom provizijom. Ako želite i imate viza ili master kartice, tu ima nekoliko procesora sa kojima se može uplatiti, uzimaju 4-6%, to je istina, ali novac je opet gore. Najbolja opcija je, sa druge strane, još i ADV cash, ili Bitcoin ako koristite, jer i oni su instant i nema nikakve provizije za uplatu. Za isplatu bonusa ako želite možete na ADV Cash, možete na Bitcoin, Perfect Money ili vašu Visa ili Master karticu. <clears throat> Tako da možete birati. Ima sve upute, ko nema upute nek odmah traži od svog sponzora ili nek pogleda u našoj Facebook grupi, malo scrollajte dolje, bit će vam sve informacije Dostupne. Evo, a, ja mislim da smo rekli sve, sve za fe, večeras, a, pozivam vas u Budimpeštu, naravno nije obavezno, mislim da je 20 ili 25 dolara, evo ja još isto nisam provučio, a, ulaznica, a, bit, bit će jedan kao bife, kao neki mali ručak, Dobit će, bit će jedna dva put a, pauza za kavu i sok, naravno to se neće plaćati. Evo, Kristjane, hvala, 25 dolara, ADV cashom se može ovaj, uplatiti. A, toliko za večeras, e, hvala vam lijepo što ste me poslušali, želim vam svima uspjeha, puno uspjeha i da krenete prema većim nivojima, tako da i od bonusa se isto može ovaj, kupiti paketi dionica evo laku noć i doviđenja